Posljednja pjesma koju sam napisao o ocu i u tom motivu je sjećanje na tatin povratak sa tog tobožnjeg službenog puta. Ništa u rukama nije imao tata kad je iznenada s vrata rekao: evo me, niste zar mislili da sam umro? Kuća tako skočila da majka kroz nju propade. Svi su nam govorili da jesi, a mi smo uvijek znali da nisi. Penjemo se nas trojica uz planinu našeg oca. Usput ga posvuda ljubimo, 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 da mu ruke nikada više ne budu prazne.